Srdačno vas pozdravljamo i ove nedjelje, dragi slušatelji, u emisiji Miris zavičaja radio postaje Mir Međugorje. Apostolsko djelovanje hrvatskih sestara u inozemstvu naziv je nove knjige Fra Joze Župića, koja je izišla ovih dana u nakladi Hrvatske matice iseljenika. Fra Jozo Župić svećenik je Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja iz Splita. Rođen je u Sinju, a uz godine službe u domovini dvostruko ih je više bilo među našim ljudima u inozemstvu. Djelovao je na više hrvatskih katoličkih misija, nekima bio i dugogodišnji voditelj, a proteklih je godina na službi u Hrvatskoj katoličkoj župi Minhen. Autor je niza knjiga, a objavljuje i prevode s njemačkog, a knjiga koja je povod gostovanju u današnjoj emisiji plod je njegova istraživanja o djelovanju redovnica iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine u Njemačkoj. Crkvi je oduvijek bila važna skrb za selioce, ljude koji su zbog bilo kakvih razloga napuštali svoj dom i domovinu i negdje drugdje se privremeno ili stalno nastanjivali i stvarali novi život. Za njima su došli svećenici iz domovine, ali i časne sestre, koje ustrajno i samozatajno dijele sudbinu našega naroda. Iz uvoda knjige doznajemo i poticaj za njezino nastajanje. Fra Jozo piše: na prvu nedjelju došašća 30. studenog 2014. u Vatikanu je bila otvorena godina posvećenog života. Godina je završila blagdanom Isusova prikazanja u hramu 2. veljače 2016. U prigodi godine posvećenoga života papa je poslao apostolsko pismo svim posvećenim osobama u kojemu ističe tri cilja za godinu posvećenog života: gledati prošlost sa zahvalnošću, živjeti sadašnjost s velikom ljubavlju i prigrliti budućnost s nadom. Te su me riječi nadahnule da se sjetim početaka i povijesnog razvoja zajednica sestara koje su ostavile dubok trag u crkvi u Hrvata u domovini i izvan nje. Maštovitost ljubavi sestara nije poznavala granica i znala je otvarati bezbrojne putove za nošenje daha evanđelja u kulture i najrazličitije društvene sredine. Knjiga govori o sestrama iz 24 redovničke zajednice Hrvatske i BiH, otkrivši da je više od 880 sestara u Njemačkoj ugradilo svoje živote u misijama, dječjim vrtićima, ustanovama socijalne i zdravstvene skrbi. S autorom razgovaramo u današnjoj emisiji. Ostanite s nama. Gospodar si svijeta, vidljivog, nevidljivog, svi radosno slave tebe, Boga živog. Gospodar si žetve, izađi na polja, radnike pozovi, nek je tvoja volja. Gospodar si mora, na pučinu izađi, kad stišaš oluju, svoje vjerne nađi. Gospodaru svega, sebi nas pozovi, lice zemlje s nama u ljubavi obnovi. Naša su ti srca, poput žrtvenika, dajemo ti s njega hvalu redovnika. Malo je u polju vrijedni poslenika, ti plodove primi svojih redovnika. Tvoja riječ je sjeme, u nama je nikla, u toj mekoj duši tvojih redovnika. Thank you.
si svijeta, početak si i kraj. Posebno me dižeš i vraćaš ih u raj. Dragi slušatelji, vi ste uz program Radio Postaje Mir Međugorje, pratite emisiju Miris zavičaja. U nastavku naše emisije predstavljamo jednu knjigu, možemo reći najnoviju knjigu fra Joze Župića pod naslovom Apostolsko djelovanje hrvatskih sestara u inozemstvu. Fra Jozu srdačno pozdravljam, hvaljen Isus i Marija i dobrodošli. Hvala lijepa vas, Isus i Marija. Što kazati evo o najnovijem vašem uratku naslova Apostolsko djelovanje hrvatskih sestara u inozemstvu? Možda evo najprije malo o naslovu Apostolsko djelovanje i kako je ona nastala, koji je bio povod za knjigu? Pa ovako, što se tiče naslova, taj naslov je objavljen u časopisu Matica, dakle to je časopis Matica, izlazi u Zagrebu, koji je namijenjen nama i iseljenicima. A kako je došlo do toga? Naime, ja imam knjigu koju je napisao Adolf Polegubić pod naslovom Dušobrižništvo za Hrvate u Njemačkoj. On je inače urednik Žive zajednice u Frankfurtu i godinama je objavljivao tekstove u tom listu. I meni je isto tako došla ideja da bi možda bilo dobro da obradimo i časne sestre. Iako je u toj knjizi obrađeno dosta o časnim sestrama koje djeluju po našim hrvatskim katoličkim misijama. Međutim, ja sam saznao i preko vodiča koji također tiska Dušobrižnički ured u Frankfurtu, a isto tako i preko jedne knjige koju je svojevremeno napisao već sada pokojni monsignor Vladimir Stanković, a knjiga nosi naslov Katolička crkva i Hrvati izvan domovine, u izdanju Kršćanske sadašnjosti u Zagrebu 1980. Saznao sam da je velik broj sestara iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine djelovao po njemačkim bolnicama, zatim staračkim domovima, hospicima itd. I budući da se mnoge sestre pomalo i vraćaju, neke umiru i tako, smatrao sam shodnim, bilo bi dobro da se u tim sestrama nešto napiše. I onda sam jednom zgodom, to je bilo 2015. godine, baš napisao jednu 6 stranica o jednoj zajednici i to sam poslao gore u Živu zajednicu. A onda mi je urednik Žive zajednice rekao, Frajozo, to ćemo početi od nove godine. A do nove godine trebalo je proći možda već i 8 mjeseci. Meni je to bilo nekako teško čekati, jer ja sam takav, kad nešto zamislim, onda to mora ići ono što se kaže spontano, brzo i tako. I onda sam ja taj tekst poslao u časopis Matica. I glavni urednik Hrvoje Salopek, on me je zamolio da samo nastavim. I tako sam ja onda za svaki mjesec trebao pisati te tekstove. Jasno, do tih tekstova dolazio sam na različite načine. Jel? Nekoliko zajednica časnih sestara dijele ovdje u Minhenu, a ostale su širom Njemačke. Onda ove koje su u Minhenu, ja sam njih znao posjetiti, razgovarati s njima i tako. Ove koje su malo dalje, onda sam s njima ili telefonski, ili preko maila i tako preko pošte, ili prikupljao materijal. Onda sam stupio također sa njihovim pronunciolatima.
tako malo pomalo prikupljao sam taj materijal i objavljivao tekstove u Matici, a kažem, taj naslov je dao sam gospodin Hrvoje Salopek i budući da je pod tim naslovom sve to pisano, objavljivano, onda sam smatrao kada iziđu ti tekstovi da onda objedinim pod naslovom apostolsko djelovanje hrvatskih sestara u inozemstvu. Dakle, ti tekstovi se, kao što sam rekao, započeli su se objavljivati 2015. u svibnju, a završio sam ih u studenom 2017. Evo, i sami ste spomenuli nekako kad se govori o jednoj misiji i zajednici, prvenstveno se spomene što i treba, tko je djelovao od svećenika na njoj. Časne sestre se spomenu, ali možda onako usputno. Dakle, i ovo je još jedan prilog svim časnim sestrama koje su ugradile svoj život među naše ljude i ne samo među naše ljude u inozemstvu. Pa možemo li evo nekako ukratko, da tako kažem, prelistati tu knjigu, odnosno kazati koje ste sve zajednice obradili i može li se uopće govoriti o koliko se sestara radi, naših sestara koje rade vani? Pa ovako, ja sam pronašao, dakle, istražujući, da su djelovale sestre iz 24 zajednice. Iz 24 zajednice, bilo iz Hrvatske, bilo iz Bosne i Hercegovine. Jeli, i ovaj, pa evo, mogao vam spomenuti na brzinu. Tu se radi sestre Franjevke od Bezgrešne iz Šibenika, zatim školske sestre Franjevke Krista Kralja iz Splita, zatim Čeri Božje ljubavi iz Zagreba, Nova Ves, zatim Družba sestara Kraljice svijeta Zagreb Dubrava, Klanjateljice krvi Kristove iz Zagreba, Služavke malog Isa u Esenu, to je splitska provincija, zatim Služavke malog Isa u Geresridu, one su iz Sarajeva, zatim školske sestre Franjevke iz Sarajeva, Čeri milosrđa trećeg samostanskog reda Svetog Franje, to je Blato na Kočli, zatim školske sestre Franjevke iz Mostara, zatim Služavke Kristove, sestre Presvetog srca Isusa u Nojsu, to su sestre koje inače maticu imaju gore u Rijeci, sestre Svetog Vinka Paulskog iz Splita, zatim sestre Dominikanke u Hamburgu, jasno njih ima na više mjesta u Hrvatskoj, i zatim sestre Milosrdnice Svetog Vinka Paulskog u Ahenu, to su sestre iz Rijeke, zatim Marijine sestre u Hanoveru, onda jedna sestra Karmeličanka, sada je već pokojna, sestra Cecilija Mikac, koja je djelovala u Ludvigsburgu, zatim sestre naše Gospe u Holzkirchenu, zatim ovdje sam spomenuo također jednu sestru koja je sad u Italiji, to je sestra Julija Vidmar, ona je djelovala u Rosenheimu. Sestre Franjevke od Bezgrešnog začeća iz Dubrovnika, zatim Družba sestara Milosrdnica Svetog Vinka Paulskog iz Zagreba, zatim Prisutnost službenica Milosrđa u Njemačkoj, Služavke maloga Isusa u Burgkirchenu, Milosrdne sestre Svetog Križa, to su sestre iz Đakova. U svakom slučaju, kao što sam malo prije rekao, iz 24 zajednice djelovale su sestre, a onda sam zamolio provincijalate pojedinih sestara da mi popišu i sam broj, odnosno da mi popišu imena i prezimena tih sestara. I jasno, da ne bi bilo koja sestra bila izostavljena, možda će i nakon toga što sam dobio popis sestara, možda će i neka biti izostavljena, jer pitanje kako je pojedina zajednica, je li svaku sestru lijepo upisala, da je djelovala i tako. U svakom slučaju preko 880 sestara sam dobio popis da su djelovale u Njemačkoj, tako je. U svakom slučaju djelo koje je vrijedno i koje će biti možda i dobar temelj svim budućim istraživanjima. Hoće li se svakako. Da. Hoće li se knjiga možda predstavljati negdje? Pa evo, nadam se prvi put da će biti predstavljena sad idući utorak ovdje u Minhenu. Knjigu će predstaviti Akademski krug koji djeluje pri našoj župi, tako, jer on će tu knjigu predstaviti, tako, jer. Hoćemo li još ponešto izvojiti o knjizi ili ćemo još malo progovoriti o vašem zapravo djelovanju u inozemstvu, ako se slažete? Pa što se same knjige tiče, možda bi dobro bilo spomenuti da sam, dakle, kada je u pitanju predgovor toj knjizi, jer ja sam želio da ta knjiga, evo sad ću nešto ću sada otkriti, dakle, kad sam ja završio tekstove u 11. mjesecu i tako, onda sam pronašao grafičara, meni poznatog prijatelja iz mog rodnog mjesta Sinja, to je Jakov Borković i tako, zamolio sam ga da on radi na toj grafičkoj strani i tako, i onda sam također dao utisak
to je AKD Zagreb, jeli, ta tiskara, ali mi je trebao sad jedan predgovor. Onda sam zamolio, dolje u Matici, bili neko se mogao naći za taj predgovor, i onda sam zamolio gospođu profesoricu Vesnu Kukavicu, bilo ona mogla. Ona je bila stvarno zauzeta, ona je spremila jedan zbornik od 600 stranica i tako, i rekla mi je da bi rado napisala, ali to 20. siječnja 2018. Meni je to bilo kao predaleko, jer sam ja želio da ta knjiga iziđe na vrijeme kako bi ja mogao tu knjigu darovati za moj 70. rođendan. To mi je koji bila je želja. Bio nedavno, koji, kojega sam slavio 19.2. 19. veljače. I kad sam to njoj napisao, ona je stvarno rekla, za sav posao ja ću se potruditi, jel, da napišem taj predgovor, i tako, i ja sam njoj zahvalan. I tako da je knjiga onda i na vrijeme dobila i svoj predgovor, dakle ona je bila obuhvaćena sa svih strana i tako, i grafičko uređenje, i onda je dana u tisak i na vrijeme je mi izišla, tako da sam mogao za svoj rođendan darovati svim fratrima, svećenicima, časnim sestrama. Apostolsko djelovanje hrvatskih sestara u inozemstvu nova je knjiga fra Joze Župića, o kojoj razgovaramo u mirisu zavičaja. Kako se rodila ljubav prema pisanju, te još ponešto iz života našega sugovornika, doznajte nakon glazbenog predaha. Oče, vodi nas snagom svoje milosti, daj nam snage služiti u radosti, na putu do ljudskih srdaca, pomoć tvoju molimo te sada, ute stavljamo nadu cijelog bića svog, nek te pjeva Himan slave žiče tog, pa kaži nam kako da ustrajemo mi na putu milosrdne ljubavi. Čuvaj nas, od zloga brani nas, mi smo djeca tvoja, snaži nas. Potrebne su nam moćna i sveta ruka tvoja. Snage služiti u radosti, na putu do ljudskih srdaca, pomoć tvoju molimo te sada, u te stavljamo nadu cijelog bića svog, nek te pjeva himan slave žiće tog, pokaži nam da ustrajemo mi na putu milosrdne ljubavi. Pokaži nam kako da ustrajemo mi na putu milosrdne ljubavi. Gost emisije danas je fra Jozo Župić, svećenik Splitske Franjevačke provincije. Trenutno na službi u Hrvatskoj katoličkoj župi u Minhenu. Razgovaramo o knjizi Apostolsko djelovanje hrvatskih sestara u inozemstvu, ali i o ljubavi prema pisanoj riječi, jer ovo je jedna u nizu frajozenih knjiga. Ja ću kazati da sam prvi svoj tekst napisao u trećem razredu osmogodišnje škole. Tada jedna naša dobra učiteljica, sad već pokojna, tako Danica, ona je nas troje dječaka i dvije djevojce pozvala u svoj stan, tako da napiše svaki od nas po jedan mali članak, tekst. I tako i u to vrijeme u Slobodnoj Dalmaciji bila jedna rubrika na dvije strance, to je bio dječji kutak, jeli,
za djecu, da se djeca mogu okušati, što se kaže, u pisanju i tako. Ja sam tada napisao jedan mali tekst, članak, pod naslovom Došla je voda. Dakle, mi smo dobili u našem selu vodu i tako je onda sam napisao nekoliko crtica. Jeli, to je izišlo u Slobodnoj Dalmaciji, dakle u trećem razredu osmogodišnje škole. Poslije sam ja kroz bogosloviju počeo pomalo pisati i objavljivati neke svoje tekstove, bilo u listu Marija, bilo poslije u nekim drugim, recimo u to vrijeme izlazio Tavelić, ali poslije kao svećnik sam pisao također za mali koncil, objavljivao tekstove o našim misionarima, poslije sam izdao i tu knjigu Srce života misionara, jeli? To su bili misionari iz moje provincije koji su djelovali dolje u Africi, u Kongu, država Kongo. I onda sam pisao i za razne druge ili listove ili časopise i tako. I kad me pitate vezano za pastoral, a kažem, Sveti Pavao bio pastoralac, ali on je isto tako pisao svoje poslanice i tako. Tako i ove moje knjige, jer svećenik nije samo da propovjeda u crkvi, da dijeli sakramente, da slavi Euharistiju, nego da dođe i do ljudi na različite načine. Tako da sam ja se susretao sa ljudima i njihovim problemima i tako. Tako da su u tim knjigama onda opisani i njihovi životi koji su bili, a uvijek je svaka ta crtica bila poučna za nekoga koji će čitati. Ja znam, kada su, recimo, knjiga Glas iz tuđine, koji sam objavljivao u Slobodnoj Dalmaciji, to su bile dvije strance, Hrvati u svijetu, i tako, to su ljudi rado čitali, a kada su čitali knjigu, sjećam se, mnogi koji su rekli, frazu, ja sam to pročitao jednom dahu, u tim tekstovima našao sam sebe i tako. Ali, eto, to je to, gdje se i preko tih tekstova neko pronađe, nekome bude poticaj i za razmišljanje o životu, o tuđini, o domovini i tako, jer sve su to vezane crtice za život ljudi koji su izvan domovine i koji čeznu i vapiju za domovinu. Priprema li se onda još nešto novo možda uskoro? Pa sada ovako, sad imam u planu, budući da on u mojoj provinciji u vrijeme Drugog svjetskog rata, ali nažalost, a i poslije rata mnogi su naši svećenici poubijani tako, od komunista i tako. Tako da jedan veliki dio od njih koji su bilo iz Cetinske krajine ili su djelovali u Cetinskoj krajini u tim našim župama i tako, ali, i njihovi, dakle u bronci, njihovi likovi su stavljani u klaustar našeg samostana i tako. Onda, nedavno kad sam bio u jednoj vodi knjižari, dobio sam ideju, baš je tu jedan križni put napisala jedna evangelistkinja koja je inače studirala katoličku teologiju i tako, i ona je isto u tom križnom putu obuhvatila mnoge svećenike, biskupe koji su isto tako diljem svijeta stradali i tako, jeli? I ona mi je dala ideju da onda napišem jedan križni put tih naših svećenika, mučenika i tako, pa ću polako, jeli? Na tome već radim i tako, jeli? Pa bi to bio križni put tih naših fratara, tako da bi se u tom klaustru mogao lijepo moliti taj križni put uz njihove likove, jeli? Koji su otisnuti u toj bronci. Evo, ja sam spomenula da ste nekako veći dio svoga svećeničkog djelovanja proveli i među našima vani. Sada možda su neki novi izazovi. Dosta ljudi je stiglo i u ovome, kako se to popularno kaže, novom iseljeničkom valu. Kakve su sada nekako obveze, izazovi? O, dobro, mi svećenici normalno smo otvoreni za njihove probleme koliko je moguće, iako smo koji put i nemoćni. Naime, u čemu se radi ta nemoć? Dakle, mnogi naši ljudi tu dolaze, traže posao, traže stan, a tko će mu dati posao, tko će mu dati stan, tako, ali dobro, neki su se možda i snašli, ali nama je, meni osobno je muka kad mi neko kaže tražim stan, tražim posao. Jer vidite, u toj mojoj knjizi Glas iz tuđine, gdje sam isto tako opisao te sudbine naših ljudi, oni su tada dolazili ipak organizirano u vrijeme bivšeg sistema ili sustava ili bivše Jugoslavije, te države. Ali, recimo, oni su išli preko tih ureda, neka tvrtka ili firma, ona je tražila toliko i toliko radnika. Oni su, znači, preko ureda dolazili, dobili su taj posao,
spavali su po barakama, recimo 15-20 je spavalo u barakama, to je težak život, kažem, opisan je u toj knjizi. Međutim, sada ljudi dolaze neorganizirano. Možda i ti mediji, te novine, tiskovine koje pišu, i sad ne znam nija kako ti ljudi dođu, i mnogi, što se kaže, idu kao grlom u jagode i tako, kao tako se moglo izrasti. I sad dođe ovdje, traži posao, traži stan. Tako da je on kao prosjak pred vratima i tako, ali tako da je jedna velika muka, barem meni je to velika muka, kad neko dođe, daj mi stan, daj mi posao. Kako ću mu ja dati stan, kako ću dati posao? Ja ga mogu uputiti jedno, recimo upućemo ga na Caritas, na toj socijalnoj službi, ali i oni su vjerojatno nemoćni, je li tako? To je to. Dakle, i dalje novi izazovi, ali uvijek uz ljude, kao što ste i kazali, to je vaše poslanje. Fra Jozo, od srca vam hvala. Evo, ja uz rođendanske čestitke čestitam i na novoj knjizi. Naravno, želim još puno novih knjiga. A vama hvala za danas i lijep pozdrav do druge prigode. Hvala lijepa i pozdrav Međugorju. Svako dobro. Javio nam se iz Minhena Fra Jozo Župić. Emisiju Miris zavičaja tonski zabilježio Jure Vasilj, uredila i vodila Milka Rozić. Hvala vam lijepa, dragi slušatelji, na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Radio Postaje Mir Međugorje. Molim te, Gospodine, križ mi daj, al budi uz mene, i nemoj mi, i nemoj mi svoje lice zakloniti. Gospodine, budi tu kad ognji zaiskre, jer hoće svi moju dušu tebi uzeti. Do dna.